godina da grad Pula zajedno sa svojim partnerima, gradom Pazinom i Istarskom županijom organizira ovu jednu manifestaciju da se kroz sport pokaže da se djeca sa poteškoćama u razvoju mogu integrirati u redovni život. Znači, Združena atletika prošle godine smo organizirali prvi puta i doista su djeca bila izrazito radosna i zadovoljna sa postignutim rezultatima. Tako da smo evo pokrenuli jednu tradiciju koju nadamo se da će se nastaviti. Grad Pula je u sklopu poziva Ministarstva znanosti i obrazovanja osigurao 12 milijuna i 684 tisuće kuna za projekt koji traje 4 godine. Od toga 8 milijuna kuna bespovratnih sredstava, tako da smo evo izrazito zadovoljni. Ove godine nastupa preko 60 djece u Združenoj atletici. Zajedno u pomoć će im ići njihovi prijatelji iz razreda i pomoćnici u nastavi. Inače, grad Pula ima za 76 djece, 58 pomoćnika u nastavi.